A u Novom danu uživo je s nama Davin Novotni, ekonomski analitičar i trenutno kandidat na listi Amsterdamske koalicije. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Nekoliko je tema otvoreno ovih dana, pa da ih prokomentiramo. Jedna od njih je i referendumska inicijativa, 67 je previše. Što je zapravo sudbina ovog referenduma s jedne strane, a s druge strane, postoji li ideja o održivom mirovinskom sustavu u Hrvatskoj s obzirom na novi vladin zakon? Dakle, ne znamo kako će završiti ova inicijativa tri sindikalne središnjice. Možda će se proljepšiti vrijeme, možda neće. Dakle, imamo tu čitav niz dilema koje oni navode. Ali ono što, mislim, po mome mišljenju je tema neusporedivo kompleksnija nego što se ovim jednostavnim referendumskim pitanjem želi postići. Jel? Dakle, ako gledamo stanje u mirovinskom sustavu u Republici Hrvatskoj, on je manjkav, deficitaran, to su duboki deficiti, strukturni deficiti, jer u prvom stupu se radi o solidarnosti između onih koji rade i onih koji primaju mirovine. Ovi koji primaju mirovine ima jednako kao i oni koji rade, da pojednostavno kao 50% radno sposobnog stanovnika Republike Hrvatske radi, a 50% ne radi, prima određenu razinu mirovina ili nikakve mirovine. Siva ekonomija je tu vrlo značajna. Znači, ako imamo jedan kontingent sive ekonomije, oko 30%, gdje se stvaraju dohoci, ali se ne uplaćuje u mirovinski sustav, nego se ti ekonomski procesi odvijaju izvan mirovinskog, dakle cijelog socijalnog sustava mirovinskog i zdravstvenog, potpuno je jasno da je upitna dugoročna održivost mirovinskog sustava. Samo 17%, 18% umirovljenika ima puni radni staž. Ostanite s nama, idemo čuti što će prije same sjednice užeg kabineta reći ministar pravosuđa, ali čini se da je prošao i da nemamo u ovom trenutku izjavu. Naravno, pratit ćemo sve detalje uživo uoči sjednice užeg kabineta vlade koje u 10 sati ministri u ovom trenutku pristižu na Markov trg. S nama i dalje Damir Novotni. Kad govorimo o mirovinskoj reformi, s jedne strane, hoće li, kao što to vlada tvrdi, i premijer i ministar Pavić, ovo zaista biti održivi model? Hoće li zaista uštedjeti 45 milijardi kuna zbog podizanja dobne granice? I na kraju, hoće li zaista mirovine biti veće nego što su sada? Pa, ne vjerujem. Dakle, ono što mi zapravo moramo napraviti je cijeli socijalni sustav i mirovinski i zdravstveni, koji čini zapravo skoro 2/3 proračunskih rashoda središnje države, temeljito reformirati. To su najvažnije reforme koje se moraju provesti. U mirovinskom sustavu, kao što sam rekao, tek 17-18% umirovljenika ima onaj puni radni, određen puni radni vijek. Dakle, uplaćivali su u korist tadašnjih umirovljenika, kao što očekujemo da će isto tako današnji zaposlenici uplaćivati 40 godina u korist. Prekasno se ulaze u sferu rada, jer oni koji završe srednje obrazovanje, oni bi već morali sa 20 godina početi raditi. Ne ulaze u sferu rada zato što nema dovoljno radnih mjesta. Nema dovoljno radnih mjesta za njih, za takvu kvalifikacijsku strukturu, ili tržište rada traži nešto drugo što obrazovni sustavi ne isporučuju, a to vidimo. Nemamo majstora, nemamo kvalificirane strukovnih zanimanja koji se sada traže na tržištu rada, ne samo u Hrvatskoj nego izvan Hrvatske, nego mi obrazujemo nešto što zapravo nema budućnosti. U visokom obrazovanju bi nakon 23. godine, 24. godine, 25. godine se trebalo ući u sferu rada. Dakle, sa 40 godina ja bih u 61. 2. 3. godini mogao već imati 40 godina radnog staža i imati dati puni doprinos mirovinskom sustavu. Međutim, to nije slučaj i to neće biti slučaj u narednih 20 godina. Prosječna starost naših umirovljenika je negdje 52-53 godine. Dakle, u narednih 20 godina, dok ovaj kontingent umirovljenika biološki se ne smanji, mi ćemo imati i treći problem, Tihomire, imamo pitanje mirovina po posebnim propisima. Koje to zapravo i nisu? To su transferi prema kućanstvima, prema političkim odlukama. Dakle, to nisu ljudi koji su zaradili svoje mirovine radeći, uplaćivajući u mirovinski sustav. Oni su dobili od političke elite, političkom odlukom, nekakvo pravo koje im se sada iz mirovinskog fonda isplaćuje. To jednostavno ne pripada mirovinskom sustavu. To bi trebalo izvući u
proračunski sustav i isplaćivati iz proračunskog sustava. Kaže ministar Pavić da je svejedno, riječ je o zapravo računovodstvenoj promjeni, ali izdaci kojim se država obvezala, pa i onda te mirovine po posebnim namjenama, zapravo su ogroman teret. Može li se i mogu li se zapravo te mirovine na bilo koji način smanjiti, umanjiti ili dati neki novi proračunski osnov? Nije svejedno i nije proračunsko, nije knjigovodstveno pitanje. Radi se dakle u dva različita tipa razumijevanja države i vlade. Mehanicistički je da vlada odradi svoj dio posla javnih usluga i za to bude plaćena. I ako ima viška novaca, onda može transferirati prema kućanstvima, intervenirati kako želi. Organski pogled je ovaj koji ministar Pavić zastupa, da postoji jedna glava, to je vlada, i organi njeni, i onda je potpuno svejedno da li je lijevi ili desni organ. To su dva različita koncepta uređivanja vladinih poslova i države. Mi se zalažemo, odnosno ja se osobno zalažem i brojni moji kolege ekonomisti, da se hrvatski mirovinski sustav ustroji po uzoru na razvijene zemlje, koje imaju mirovinske fondove potpuno posebno odvojene od vladinog sustava, i ako im nedostaje, ako ima manjkova, onda se tek ubacuje u taj mirovinski sustav iz proračuna. To rade većina europskih zemalja, dakako, jer radni vijek se produljuje, ali su već mnoge zemlje provele te reforme, uključujući notorno neučinkovitu Grčku ili Italiju, koje su stabilizirale svoje mirovinske sustave. Hrvatska tog tek slijedi. Ja razumijem da su to teške političke odluke, ali to će se morati dogoditi. Mogu li se te posebne mirovine smanjivati? One će se morati izolirati, ja bih tako rekao, u proračunsku stavku, pa nije to jedina proračunska stavka. Mi imamo proračun na čitav niz socijalnih transfera, pa tako i ovih po posebnim propisima. Dakle, oni, naši sugrađani koji imaju određene godine staža, oni bi za te godine staža morali iz mirovinskog sustava dobivati svoj dio mirovine, a dodatke na tu mirovinu može politička elita, kakav god bude bila politička odluka, dodavati američki. Ali ne i oduzimati. Čini se da je to i ustavni problem za koji se naglašava da bi vjerojatno bilo vrlo teško takvu odluku o smanjivanju mirovina po posebnim pravima. To je politički, parafrazirao bih Kennedyja, kako smo otišli u Vijetnam, tako se moramo vratiti. Kako smo dodali ta prava, tako ih možemo oduzeti po istom postupku. Postoji li bilo kakva politička volja u bilo kojoj političkoj eliti da takvu odluku donese? Mislim da ne, mislim da u ovom trenutku takve volje nema. Iako moramo reći da uglavnom socijalističke vlade poput Ciprasove u Grčkoj ili Šrederove u Njemačkoj donose takve nepopularne odluke. To je vrlo zanimljivo, čak koji put izgleda na izgled kontradiktorno ili kontroverzno, da socijalisti koji se zalažu za više prava oduzimaju ta prava. To se dogodilo recimo u Njemačkoj. Što se to dogodilo da se i u ovom tradicionalnom političkom spektru sada oko pitanja referenduma i mirovinske reforme zapravo događa svojevrsni neobičan politički stav ili svrstavanje, tako da sada primjerice stranka Pametno, kojom se smatralo lijevo-liberalnim političkim spektrom, podupire vladu i smatra da referendum nije dobar ili nije dobro rješenje. S druge strane, i sami koalicijski partneri koji su glasali za ovakvu mirovinsku reformu sada o njoj izražavaju rezervu poput Milorada Pupovca ili Milana Bandića. To govori o tome da naši politički stavovi nisu do kraja kristalizirani, nisu do kraja jasni. Dakle, mi zapravo ne znamo što su to lijeve ili lijevo centrističko-ljeve točke zalaganja političara, političke elite, što su to desno-centristički ili one krajni lijevo ili desnice. Vrlo često se krajni lijevi političari i krajni desni političari preklapaju svojim zalaganjima na pozicijama neomarksizma ili postmodernizma, koje su zapravo jedna i druga utopijske koncepcije. Danas se glavne političke stranke centra zalažu uglavnom za stabilizaciju ekonomskog sustava, tržišno-socijalnih ekonomskih sustava kakvi su u Europi dominantni, i naravno da onda lijeve političke stranke češće se zalažu za više socijale, više prava, a desne za više stabilnosti u desnoga centra, za više stabilnosti u javnim financijama. U ovom trenutku u Hrvatskoj to nije još kristalno jasno. Mi zapravo ne znamo koje političke stranke se za što zalažu. Kakva je tu pozicija amsterdamske koalicije? Podržava li referendum ili ne? Ja o tome ne bih govorio. Ja
osobno mislim da je referendum u ovom trenutku nepotreban i da je zapravo postavlja postavlja prijepor o jednoj točki koja je zapravo nebitna. Da li se radilo ili ne radilo 67. godine. Zavisi od profesije. Mnoge profesije danas rade i nakon 67. godine, sveučilišni profesori, čitav niz liječnika je u stanju još nešto raditi. Naravno da oni koji su uključili u sferu rada sa 18 godina, 16, 17 godina, pa oni se da kako će zaraditi već u 60 godini svoju mirovinu. Dakle, mislim da je referendumsko pitanje promašeno, to je moj osobni stav, i da bi trebalo zapravo, vi kad bismo sada pitali, dakle, u Hrvatskoj i općenito u zemljama mediteranskim postoji taj prijepor oko toga koliko će se raditi, koliko se neće raditi. Sjeverne zemlje koje baštine protestantsku tradiciju, takvih prijepora zapravo nemaju niti u jednom dijelu političkog aspekta. Raditi se mora, pa dok mogu, jeli? A kad ne mogu, onda mi država pomaže da uvodi se nacionalne mirovine za one koji nisu nikada radili, ja dobijem mirovinu i u Nizozemskoj, i u Švedskoj, i u Njemačkoj. Dakle, mi danas govorimo o tome da u mediteranskim zemljama se jednostavno događa jedan proces koji se mora dogoditi, a to je da se mirovinski sustav, dakle cijeli taj sustav socijalne skrbi mora transformirati i vidjeti, s obzirom na životni vijek stanovnika, kako te ljude ponovo uključiti u sferu rada kako bi dali veći doprinos stvaranju nacionalnog. Čuli smo jučer prijedlog SDP-a u Saboru o neoporezivom podizanju tog praga na 5000 kuna. Podržavate li takav prijedlog? Načelno, naši dohodci su relativno visoko opterećeni porezima. Dakle, nešto se mora dogoditi. Ali to nisu samo porezi. To nije samo pitanje poreznog opterećenja, nego i svih ovih doprinosa koji se na teret dohodaka nas građana zapravo alimentiraju razne troškove države. U načelu je porezno opterećenje kod nas izrazito visok i treba ga spuštati na svim razinama, ne samo porezi na dohodak, dakle direktni porezi, porez na dobit isto, dakle poduzetnička dobit se isto još uvijek visoko oporezuje, nego i porezi na potrošnju su kod nas visoki. Dakle, mi danas moramo govoriti općenito o tome da se moraju spuštati porezi, ali kad spuštamo poreze, onda imamo drugu stranu medalje, a to su troškovi državnog sektora. Troškovi državnog sektora su i iznimno visoki, oni su rasli u vrijeme krize do 130 milijardi kuna središnje države, plus naravno ova lokalna država. I ako govorimo da bismo spuštali porezno opterećenje, onda moramo vidjeti kako ćemo spustiti troškove. E sad, gdje je tu i je li to dobro rješenje, dakle, da se porezno rasterećenjem poveća takozvana neto plaća u Hrvatskoj, je li to moguće i ono što bi to značilo? To bi možda nešto popravilo, ali ne bi riješilo problem. Mi imamo veliki problem nedostatka radne snage i niskih plaća. Plaće su kod nas rasle brže od produktivnosti u zadnjih 10 godina. Mi smo, što se tiče neto plaća, među najvišima u istočnoj Europi, ali produktivnost nije tako rasla. Češka, Slovačka su imali brži rast produktivnosti, Slovenija osobito, i onda su rasle plaća. Slovenija ima najviše plaća u krugu zemalja istočne Europe, ali ima najviše razinu produktivnosti. Industrijske investicije su pomogle da se produktivnost rada i općenito produktivnost poveća i da se plaće povećaju. To se mora dogoditi u Hrvatskoj. Mi ne možemo poreznim rasterećenjem samo djelovati na plaće, nego moramo produktivnost. U Hrvatskoj je razina robotike, na primjer, u industrijskom sektoru vrlo niska. U Slavoniji možda nema dva robota. U Sloveniji već vidimo da u Metliki, u jednom provincijskom mjestu, se gradi ovih dana tvornica robota koja će graditi roboti. Znači, robotizacija je nešto što danas mora u industrijskom sektoru zamijeniti teške, ali i povećava produktivnost i naravno onda otvara prostor za veće plaće, jer roboti rade brže i efikasnije, ljudi koji nadziru robote dobiju veće plaće, imaju više dohotke i stvaraju veću potražnju na tercijarnom tržištu, tržištu usluga. Tako da mislim da je kod nas ključni problem nije porezno opterećenje, iako je visoko, nego je ključni problem što nemamo dovoljno kvalitetnih i visoko plaćenih radnika. Mjesta. Hoćemo li do kraja liberalizirati tržište rada? Danas jedan od naslova u dnevnim, odnosno tjednim novinama u tjedniku Globus analizira mogućnost da se sadašnje kvote potpuno ukinu. Je li to zapravo jedini put ili rješenje? To je rješenje. Protiv toga, tome se protive sindikati smatrajući da će monopoliziranjem ili zatvaranjem tržište rada nešto postići.
iskustvo pokazuje da se zapravo time ništa ne može postići. Mi moramo otvoriti tržište rada kako bismo stvorili novu dinamiku u nacionalnoj ekonomiji i omogućili stvaranje većeg nacionalnog dohotka i povećavanja nacionalnog blagostanja. Bez svježih, dakle, to je prirodan proces. Kvalitetni radnici odlaze, naši kvalitetni radnici odlaze u zapadne zemlje, a mi moramo primiti ili možda čak i zapadne zemalja neke na tržište rada u Hrvatskoj, i to tržište rada se mora po uvjetima, dakle po strukturama, izjednačiti sa onima koji su dominantni u EU. Mi smo članice EU, mi moramo naše ekonomske sustave, pa tako i tržište rada, pa tako i uvjete imigracije i emigracije, izjednačiti sa zemljama koje su nam u okruženju. I za kraj, kakva će biti sudbina brodogradnje? Imamo sada najavu ili čekamo tog trećeg mogućeg strateškog partnera ili potencijalnog investitora, jedno od najvećih kineskih državnih brodogradilišta? Je li to ili moguće ili realno rješenje? Pa, malo je vjerojatno da će bilo tko danas, pa čak i državne kompanije iz Kine, bez obzira na njihov inicijalni interes, se odlučiti da bi sanirali postojeće dubioze i dugove u Uljaniku i 3. maju. Vrlo vjerojatno će uslijediti neka vrsta stečajnog insolvencijskog postupka gdje će se stvari pročistiti, i na tim nekim pročišćenim temeljima onda je moguće dobiti investitore iz Zapadne Europe i iz Kine, ali možda iz Hrvatske. Gospodine Novotni, hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Bio je ovo Damir Novotni, ekonomski analitičar, kandidat Amsterdamske koalicije na europarlamentarnim izborima.